ono što je iz ovog primjera jasno da nisu samo političari ti koji mogu krojiti taj strateški razvoj Hrvatske i ono, nešto o čemu ste pričali unazad zadnjih 10 godina, čak i kada niste bili u politici, pričali ste o tome tko doista vlada Hrvatskom. Našao sam baš jedan video na osnovu čeg sam i napravio većinu pripreme ovog podcasta, gdje ste 2015. godine pričali, odgovarali na pitanje tko doista vlada Hrvatskom i temeljna teza koja mi se tamo svidjela bila je treba razlikovati tko je na vlasti, a tko vlada Hrvatskom. Sad, da ponavljate tu tezu, to predavanje, biste li ponovili to isto? Ponovio bih, jer ono što se događa globalno već desetljećima je da sfera ekonomije i financija je progutala sferu politike. Negdje više, negdje manje. Mi u Republici, dakle, kao zajednici slobodnih građana u kojem svatko od nas ima djelić suvereniteta koji iskazujemo na izborima kada taj svoj suverenitet prenosimo na naše izabrane zastupnike koji onda u zakonodavnoj vlasti nas zastupaju i koji u svakom trenutku možemo opozvati, dakle, na sljedećim izborima, ako ne prije. Koliko god mi bili nezadovoljni politikom, politika je bolja od svega drugoga. A ono sve drugo je da ekonomija i financije, ta sfera, potpuno proguta političku scenu i da vi više ne možete ni na što utjecati. Dakle, da vam oni serviraju nešto što prividno izgleda kao politička igra, da vi odigrate tu predstavu izlaska na izbore, tobože biranja, a da su karte već unaprijed ne samo podijeljene, nego ni odigrane. I to je ova opasnost koja danas prijeti Hrvatskoj. Ta sjena što personalizira sada Vujnovac, to jest onaj koga je stvorio ili ko je iznad njega. Da jednostavno politika postane sluškinja krupnih ekonomskih interesa. Tu je onda Republika mrtva. E, mi mislimo da to još nije završen proces i da se možemo tome oduprijeti i ostaviti sferu politike suvereno. Tko se uopće treba za to boriti i kako uopće se boriti protiv toga? Aktiviranje. Ljudi se moraju angažirati. Dakle, moraju osvijestiti da je to velika stvar. Prvo, da imaš svoju državu. Vrlo često se u zadnje vrijeme vraćam na to. Vi imate narode koji su puno brojniji od Hrvata, a nemaju svoje države i pate se zbog toga. Uzmite Kurde, na primjer. Vi imate narode koji imaju puno veću tradiciju i kulturu i povijest i veće i bolje gradove nego što su to Hrvati, kao što su Katalonci. Pa ste imaju Barcelonu, takav grad. Pa nemaju svoju državu. Dakle, to što je spletom povijesnih okolnosti i odlučnog vodstva u tom trenutku generacija naših roditelja ostvarila, a to je da imaš svoju slobodnu državu, da unutar nje imaš izbore i da sam sebi biraš zakonodavca, to je golemo postignuće. E sad, na našoj generaciji da odigra drugo poluvrijeme, da tu državu dovede u red, da Hrvatska postane najbolje mjesto za život Hrvata i drugih koji žive s njima, a ne da toliko ljudi sreću traži negdje drugo. To je drugo poluvrijeme koje treba dobiti i stvoriti Hrvatsku koja će opravdati sve one žrtve koje su ranije generacije dale za nju. E sada bi se do toga došlo, mora biti veća kritična masa slobodnih, svjesnih ljudi koji imaju svijest što znači biti građanin Republike. Dakle, da ti stvarno imaš djelić suvereniteta, da imaš mogućnost angažiranja. Neko će se angažirati politički. Ja sam sa 40 do 45. godine sam solio pamet drugima u funkciji nekog javnog intelektualca. Pa haha, vidi ovi iz Metkovića, nisu ovo skužili, trebalo je ovako, trebalo je onako. Ali onda se zapitaš, čekaj, ali što ja radim? Jesam li ja svoj neki mali talent koji mi je dao zakopao u zemlju? Imam li ja hrabrosti stati na crtu s tim ljudima? Dakle, ljudi bi se trebali općenito više angažirati. Neko će se angažirati izravno politički, neko će kroz civilno društvo, neko će volontirati, neko će sutra stati pa prikupljati potpise. Ali moraju biti svjesni da nema tko drugi, nego da je stvarno došlo vrijeme da svako od nas treba se pogledati u ogledalo i zapitati se, a što sam ja učinio da bude drugačije. Točno. Slažem se tu s vama u potpunosti, jer kao da na razinu, kao da ne osjećamo
identitetski kada se događa nešto loše u zemlji. Ni sa ekološke, ni socijalne, ni sa političke strane. I onda kao da ma neko će drugi to riješiti, ne moram se ja tu aktivirati. Kao da smo nekakvi gledatelji koji gledaju film i sad nam se ne sviđa kako se film odvija. Ili evo još bolji primjer. Ajde, igra se neka utakmica. Hrvatska igra neku utakmicu. Nekom sportu gdje puno ljudi je igra. I sad ponašaju se kao da oni gledaju to s tribina. Ili gledaju na TV-u. Ali ne, ti si na klupi i ti trebaš zavezati kopačke i utrčati. Zašto ljudi ne osjeti to na sebi da je ono, da je baš on dio te utakmice? Zato što imamo, nažalost, dugu tradiciju neslobode, dugo bez svoje države, duga tradicija komunističkog totalitarizma koji je trajao 45 godina, gdje se ljude ništa nije pitalo, a onda nakon toga jedna situacija napola zrele demokracije. Jer ono što je problem Hrvatske, a što se dan danas vidi, je da je, to je u onom trenutku kada je bilo natezanje oko ovih udbaških zlikovaca, Njemačko je napisao novinar Frankfurter Allgemeiner Zeitung, jednu vrlo jednostavnu, ali duboku rečenicu. A to je, kaže, 90. u Hrvatskoj je došlo do promjene sistema, ali nije došlo do promjene elite. Dakle, de facto su kontinuitet jedan imamo moći, ekonomske, društvene, kulturne, a dobrim dijelom i političke na ovoj najpovršnijoj razini. I evo, to je došlo do 2024. da se mi danas moramo bakćati s tim. To je ono odgovor na pitanje tko doista vlada Hrvatskom. Zanimljivo mi je bilo pratiti to vaše objašnjavanje te kulturne hegemonije koji je u društvu koje je pasivno vrlo lako provesti. Znači imaš ljude koji ono imaju određeni kapital, određene ideje koje žele provesti. Medije, civilno društvo, takozvane javne intelektualce, analitičare. Tako je. Meni je baš zanimljiva bila teza o tom civilnom društvu i kako sam malo istraživao to, evo, kolege s portala Triumvirat napravili su istraživanje na temu koliko su novaca primila određene takozvane lijeve i desne udruge u 2022. godini. Znači, temeljili su svoje istraživanje na osnovu pet kategorija. To su ukupni prihodi, prihodi od naše vlade, prihodi od inozemnih vlade i međunarodnih organizacija, prihodi od trgovačkih društva i donacije građana. I sad tu ima, da primjerice, u 2022. godini Kuća za ljudska prava je uprihodila 1,67 milijuna kuna. Od toga oko 45 tisuća iz državnog proračuna, odnosno samo 3% ukupnih prihoda. Inozemne vlade i međunarodne organizacije donirale su oko 550 tisuća kuna, što čini 33% ukupnih prihoda. Od trgovačkih društava i ostalih pravnih subjekata uprihodili su 765 tisuća kuna, odnosno 46% ukupnih prihoda. A ovdje piše da su uprihodili od javnosti, odnosno građana i kućanstava, 0,02% ukupnih prihoda, odnosno 400 kuna. A zanimljivo je bilo, na njihovoj stranici piše ovako: tijekom više od 7 godina postojanja i rada, Kuća za ljudska prava postala je središte ekspertize u ljudskim pravima te je prepoznata u javnosti kao centralna društvena organizacija za zaštitu i promicanje ljudskih prava i temeljnih sloboda. Nino, je li ovo klasičan primjer društvene hegemonije? Je, to je ta lakrdija. Ja sam istaknuo i ispredao jedan primjer koji možda najzornije pokazuje kakva je uopće svijest oko toga. Neka Grujićka, ona je bila zastupnica HNS-a u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, u Bandićevo vrijeme. On je malo shvatio da treba malo svima dati. I sad sredstva ta koja je grad Zagreb nešto davao za nevladine udruge, naravno većina je otišla lijevim udrugama, ali je dao nešto i za U ime obitelji. I sad je ta zastupnica skočila, protestirala, kao sredstva su dana, iako je riječ o konzervativnoj udruzi. Iako je riječ. Pazi. Dakle, ona je toliko ograničena i fiksirana i njoj je toliko samorazumljiva da poreze koje plaćaju svi građani Hrvatske, uključujući i 2/3 onih koji su očito konzervativni, sjetimo se kako je prošao referendum o braku, da će svi plaćati, a da je sasvim razumljivo da sva sredstva idu samo uskoj toj, na uski ideološki spektar lijevo-liberal. Kaže, sredstva su dana iako je riječ o konzervativnoj udruzi. Tako oni gledaju na te stvari. Imamo puno primjera ne vladinih udruga, nego više vladinih udruga. Pa toliko dobili od nizozemske vlade, toliko od engleske, toliko od hrvatske, a od građana i donacija, u to, kao što ste pročitali, 0,5%.
Dakle, to je potpuno odljepljeno od ljudi i od društva. To nema veze sa Hrvatskom, nego je to jedno fiktivno civilno društvo, umjetno proizvedeno i finansirano izvana, koje služi modeliranju političkih odnosa u zemlji. Ali mislim da je ipak danas puno bolje stanje nego što je bilo prije 10, 15 i 20 godina, gdje nije bilo nikakve svijesti o tome. Da je ipak se počela stvariti nekakva ravnoteža, ali nadam se da ćemo dobiti u bliskoj budućnosti vlast koja će držati balans po tom pitanju. Da, fascinantno mi je bilo kad se napravila komparacija toga kako su ove takozvane desnije udruge, kao što recimo Ime obitelji, financirane, ne znam, 50 ili 60% od strane donacije ili čak i neke druge od 90%, što stvarno govori o bilu hrvatskog naroda. Pa evo vam jednostavan primjer. Pa oni ne mogu izvući te takozvane velike nevladine udruge, lijevo-liberalne, oni ne mogu dva čovjeka izvući na štand da nešto odvolontiraju. To je čisti biznis. Pa šta je 400 kuna na razini godine dana? Pa, a i to je bit će dao neko od njih da ne bi bila prazna stavka. Vjerovatno, da. Kako je stanje danas sa medijima, iz vaše perspektive? Ajmo ih proanalizirati po ove tri osnovne kategorije. Dakle, tri su vrste medija. Jedan je javni medij, dakle, to je ovaj javni RTV servis HRT, komercijalni mediji i takozvani neprofitni mediji. Ne zna se u kojem je segmentu stanje gore. Osnovni problem s Hrvatskom radiotelevizijom je taj što je ona pod potpunom političkom kontrolom vladajuće stranke. SDP-ova vlast, Milanovićeva vlada, je promijenila zakon o HRT-u, kojim je do tada je vladao jedan balans između glavnog ravnatelja, nadzornog odbora i programskog vijeća. Potpuno su tom promjenom zakona SDP-ove vlade razvlastili nadzorni odbor i programsko vijeće i sva vlast i sve odluke skoncentrirane u rukama glavnog ravnatelja HRT-a. Dakle, iz godine u godinu nadzorni odbor i programsko vijeće mogu davati negativna mišljenja, kao što i često i daju, i ništa se ne mijenja, sve prolazi. Jer je po tom promijenjenom zakonu sva moć u rukama glavnog ravnatelja. SDP je to napravio zbog svoje figure, to je bio Goran Radman. Međutim, nakon toga dogodilo se promjena vlasti, uzjašio HDZ na vlast, HDZ koji je kritizirao te promjene i sad oni vidjeli da je to dobro. Kao da je puška bila sklopljena u rukama SDP-a, sad je puška prešla u ruke HDZ-a i oni ne mijenjaju pušku, nego postavljaju svoje sebi odane ravnatelje. Tu je rješenje da se promijeni zakon o HRT-u, da se dakle ponovo stvori balans, a to je vrati uloga programskom vijeću i nadzornom odboru i to odrediti tako da tu je više struka, a manje politika. Što se tiče komercijalnih medija, oni uopće nisu komercijalni, nego su dotirani i financirani od strane vladajuće klike javnim novcem. Najbolji primjer su vam oglašavanje i konferencije. Dakle, jednostavno se zapitajte kad otvorite Jutarnji, Večernji list, svejedno, i vidite reklamu HEP-a preko čitave stranice ili Hrvatskih šuma, pa čekajte, pa zašto se ta firma koja je monopolist plaća toliki novac, toliku reklamu kad ima monopol? To uopće nije potrebno oglašavanje HEP-u i Hrvatskim šumama, nego je to način da vladajući usmjeravaju novac prema komercijalnim medijima koji onda plešu kako njima odgovara. A drugi su takozvane konferencije, pa sad, ne znam, taj medij organizira konferenciju o energetici i okolišu. I ogromna sredstva da ministarstvo, pa taj fond, pa ta agencija, pozove nekih par stručnjaka, daju njima neke simbolične dnevnice, oni odvrte neku toplu vodu i posao odrađen, ogromna sredstva sjela na račun javna tog medija. A nikakav ishod konferencije nije bio novi koji bi bio interes u javnosti. Dakle, to su vam dva načina na koje oni plaćaju i drže pod kontrolom komercijalne medije. Treći su takozvani neprofitni mediji, to vam je karikaturalna situacija, kao ovo što ste naveli oko financiranja udruga civilnog društva. Dakle, to su isključivo bili ekstremno lijevo-liberalni mediji, najčešće nekakvi portali gdje se jednosmjerno samo njima davao novac. Pod krinkom da oni proizvode nekav sadržaj koji nije komercijalan, ali koji je tobože to od javnog interesa i sve nas skupa kao društvo čine boljima i pametnijim. Kad unutar tih medija gledamo te televizije, pogotovo te komercijalne, znači imamo tu RTL, Nova, N1 ili druge televizije, ko uopće stoji iza tih televizija? Vi možete vidjeti vlasničku strukturu tih medija. Nažalost, ništa od tih komercijalnih medija, ovih velikih televizija, nije u hrvatskim rukama.
Meni jednostavno nije jasno da nitko do sad nije vidio zdrav poslovni interes. Da imaš jedan medij koji će biti u hrvatskom vlasništvu, koji će, ajmo reći, na nekav način biti preslika stanja i razmišljanja u hrvatskom društvu. Pa ajmo reći, ako imaš tri politička talk showa u tjednu, dva će biti više konzervativnija, jedan će biti ljeviji. To je otprilike stanje u hrvatskom društvu. Pa će to ljudi gledati, klikati, pa ćeš onda imati oglašivače za reklame i to. Međutim, do toga nije došlo. I nažalost, danas imamo takvu situaciju da imamo najveći ovi elektronički mediji da su u stranim rukama. Oni tu dijelom gledaju financijski interes, dijelom su vjerojatno dio nekih širih globalnih šema kojima je važno i političko modeliranje, onda smo u stanju tu gdje jesmo. Međutim, dogodila se u međuvremenu jedna stvar koja spašava demokraciju, a to je ovaj eksplozivan razvoj interneta. Ili ova mogućnost da uz relativno malu investiciju, a to su bili ovi mikrofoni ispred nas i ovo osvjetljenje i male kamere, mi sada vodimo jedan intervju koji je na razini jednosatnog razgovora na HRT-u. Ništa lošije, samo je malo skromniji možda studio. To je spasilo demokraciju na zapadu, jer zamislite da smo osuđeni da nema interneta. Da nema podcasta, da nema mogućnosti ovo što stavljamo na YouTube, na društvene mreže. Pa kako bi uopće išta došlo do javnosti? Da, čak se predviđa da će u Americi na sljedećim izborima 2028. praktički biti bye-bye CNN i ostali. Pa tu je Trumpova velika uloga, jer on u biti na brutalan način raskrinkao te tobože ugledne medije. Jer nekada CNN, gledajte, to su jake produkcije, pogotovo ovo ratovi, oni su izvještavali s lica mjesta i to. I kod nas je bio nekav dojam profesionalizma tih velikih svjetskih medija. Međutim, on je taj CNN isprdao ono fake news. U biti razotkrio ih i onome što oni jesu i nitko to više ne uzima ozbiljno. Ali upravo zato vidimo grčevito nastojanje da se internet stavi pod kontrolu. Tu se vrlo često koristi izlika tobožnje borbe protiv govora mržnje. Pa evo, baš smo dobili neki dan upit od Hine, bio neki slučaj u Francuskoj gdje je osuđen političar, kažnjen jer je na njegovom profilu na društvenim mrežama neku u komentaru stavio nešto uvredljivo. I kao šta mi mislimo o tome? Pa šta sad ja imam misliti? Da ja sad ispod svoje objave moram svaki dan čitati desetine ili stotine komentara, hoće li neko nešto ružno staviti i sad bi ja trebao odgovarati zbog toga. Pa tu je ogromna mogućnost zlouporabe. Dakle, evo, ako ste vi političar, ja vas mogu pratiti i stavljati zlonamjeran komentar na vaše stranice i onda prijavljivati i odmah ako vi to s mjesta ne pobrišete, vi kao nešto krivi. To su sve nekakvi načini ograničavanja slobode govora. I tu jako treba biti budan i pozoran i boriti se protiv toga. A sve pod lijepim celofanom borbe protiv govora mržnje.